Gong je organizacija civilnog društva kojoj je glavni posao povećanje kvalitete demokracije u najširem smislu. Od razotkrivanja mrtvih birača, korupcije i manipulacije s financiranjem kampanja do uvođenja predizbornih debata, od objave sadržaja narodnih novina kojeg je država 2001. htjela naplaćivati, do pomoći građanima da ostvare svoje pravo na pristup informacijama. Gradovi, općine i županije natječu se u transparentnosti zbog Gongovog istraživanja Lotus, a ponegdje, poput Pazina, građani su uz Gongovu podršku raspravljali i odlučivali o gradskom proračunu. U borbi za vladavinu prava udružili smo se s brojnim udrugama radi monitoringa u sjeni pregovora Hrvatske i Europske unije, a tako smo napravili i predizborne zahtjeve prema svim strankama. Ova iskustva prenosimo u susjedstvu i šire. Srđ je i naš. Ni mi ne damo naše autoceste i ponosni smo zadrugari etične banke. Podržavamo prava svih obitelji, kao i civilne hakere. Želimo kvalitetno obrazovanje za demokraciju u školama. Volimo argumentirane rasprave i za satiru smo spremni. A kad najžešće kritike Gonga kažu da dobro pišemo projekte i radimo transparentno, nema nam druge nego složiti se. Ali neke manipulacije treba i ovako razjasniti. Gong nikada nije imao proračun od 10 milijuna kuna. Najveći od 7,1 milijun kuna bio je 2003. godine, a od 2011. prosječno iznosi 3,9 milijuna. To su većinom projektna sredstva, dobivena na javnim natječajima, pri čemu 75 do 90% dolazi izvana, najvećim dijelom iz europskih fondova. Iz hrvatskog državnog proračuna Gong je u razdoblju od 2011. do 2015. primio oko 840 tisuća kuna, dok je istovremeno u taj isti proračun uplatio 5 puta više, oko 4,6 milijuna kuna. Država je time profitirala 3,8 milijuna kuna. Nema nas puno, ali nakon 20 tisuća volontera promatrača koji su sprječavali muljaže na samim biralištima, fokusirali smo se protiv drugih rizika, poput mutnog financiranja izbornih kampanja. I zato još 2000. promijenili ime i građani organizirano nadgledaju glasanje u jednostavno Gong. I sve to i dalje bismo radili, čak i da smo sasvim sami. Jesmo li sami u svemiru? Pa slušajte. A znamo da nismo. Hvala svim partnerima, podržavateljima i onima koji će to tek postati. Detaljni izvještaji o aktivnostima i financijama nalaze se na www.gong.hr.